Prošle noći baš se nešto dobro ne sjećam. Bivša pjevačica magazina danima je skupljala snagu da okrene broj Dražena Zečića i predloži mu suradnju. Pa dobro večer, Ivana Kovač pri telefonu, kako ste, jeste u gužvi, Pa ja bi vas nešto htjela pitati, pa da li bi vi možda razmislili ili uzeli u obzir? I tako sam ja sad nabrala sve dok nisam došla do glavnog pitanja. Meni napisali pismo. I on je reka naravno. No nije sve ostalo samo na pjesmi Moj dragi ima ljubav novu, koju će Ivana ove subote izvesti na Zadarfestu. Zeko i kćer slavnog Miše glazbeno su kliknuli na prvu, pa će joj popularni pjevač raditi cijeli samostalni prvijenac. I čast mi je da mi je ukazala povjerenje. Neću reći da mi postoji mali pritisak, jer kad vam neko da, znači život, ali karijeru u ruke, onda osjećate mali pritisak, ali mislim da ona prvo kao čovjek ima snagu, a i ima karizmu i senzibilitet da iznese ono što osjeća i da napravimo ono što ona u stvari voli. Nakon odlaska iz legendarne splitske grupe, 30-godišnja pjevačica je dobila vjetar u leđa. Na svim 3 festivalima na kojima je nastupila pobrala je nagrade, uključujući i Grand Prix šibenske šansone. 4 godine u magazinu bile su joj odlična škola koju kaže ne bi mijenjala. Mi smo morali napraviti kompromis neki između magazina, između mene. A mi smo potpuno različiti. Znači, zna se kako magazin zvučao prije mene i zna se kako magazin zvuči sada. A i zna se kako ja pevam, znači taj jedan debeli tamni vokal, to jako teško bilo to uskladiti. Ja ne govorim da se nisam našla u potpunosti. Djelomično jesam, djelomično nisam. Atraktivna crnka je, priznaje, bila svjesna da je odlazak iz magazina donosi veliki rizik, no nijednog trenutka se nije dvoumila jer je htjela pjevati ono što zapravo voli. Baš zato što imam godina toliko koliko imam, nećemo sad ulaziti u to. Ja da krenem za jedno 5 godina raditi nešto svoje. Pa dok ljudi skuže šta ja to hoću reći, pa dok to, znaš, ljudi prihvate ili ne prihvate u krajnju ruku, ja ću imati 45 godina, mislim, znaš, stvarno nema smisla. Tako da, to je bio glavni razlog, moje godine su bile glavni razlog. Od kolega se strade Ivana je prijatelje pronašla u Jeleni Rozgi i Ivanu Huljiću. Uz obitelj najveća je podrška njezin 7 godina mlađi dečko, inženjer radiologije Elvir Hasanhodžić, s kojim je u vezi već 4 godine. O braku i djeci još ne razmišljaju, a poput svakog para i oni se tu i tamo posvađaju. Njihova najduža svađa trajala je 2 dana. A sve kao, znaš, kao nešto ne pričamo, ali a šta ti je ovo, a šta ti je ovo, a šta ti je ovo? A mislim, ko dica, znaš, ko dica. Reći ću te mami, reći ću te tati. A to je sve kratko trajno. Ne, stvarno nam je lipo i evo da kucnem, da tako i ostane. Kralj hrvatske zabavne glazbe oduševljen je novom suradnjom svoje kćeri. Mnogi ne znaju da je upravo legendarni Mišo prije 20 godina, kada nitko još nije znao za Zeku, otpjevao njegov tekst što mu je otvorilo vrata diskografskih kuća. Jedan od najomiljenijih splitskih pjevača u šali kaže da je njegova teroristička faca bila šok za estradu. U vrijeme terorističkog napada na SAD zbog svog izgleda imao je i problema tijekom putovanja zrakoplovom. Ušao sam u avion i svi se malo izmiču, gledaju gdje ću sjesti, još sam malo zakasnio. Ja sam vidio strah u očima ljudima, malo nelagodu nekakvu. A mislim sam u sebi, ali što se, kao svi nemoj da sjedne kraj mene. Ali šta ako sam u avionu, ako smo na 10.000 metara, mislim, ako imam bombu, šta je bitno, ja sam i na zadnjem dijelu aviona ili na prednjem, i stojim, ali eto. Jer kako prođem vidim uzdaka, nije kraj mene. Pa ja govorim, a dobro. Svako ima svoj križ. Poznati zabavljač novu će godinu po običaju dočekati radno i to u vlastitoj organizaciji u Mariboru. Prije toga će na Zadarfestu predstaviti svoju novu pjesmu i suradnju s Ivanom, koja će ne sumnjamo rezultirati brojnim hitovima. Jer moj dragi ima ljubav novu, kad me vidi javio se ne bi. Razgovor s duhovitim Zekom završili smo u njegovom stilu. Fali jedan ambijent, meni knjige iza leđa, meni više, za mene je primjereno da su neke boce složene ili nekakva bačva, mislim. Neko će me sad, mislim da glumi nekog intelektualca, ne daj Bože, pitat će me nekakvo pitanje vamo iz ovih dijela, ispašće kao da ja to propagiram, ja želim gledati, čujte, ova čaša spašava sve, ja sam je donio sa sobom. Moj dragi, ja drugog već sam našla sebi.